Malo prije u džamiji se desio jedan događaj o kojem želim da nešto progovorim. Naime, ušao sam u mesdžid, u džamiju, i gdje je odmah iza imama bilo slobodnih mjesta. Ja sam stao odmah iza njega, malo na desnu stranu. Zašto baš tako? Zato što u islamu, u hadisima o vrijednosti safa i klanjanja u džematu i iza imama je došlo veliki broj hadisa. Ti hadisi se dijele u 3 grupe. Jedna grupa je koja govori o vrijednosti prvog safa, druga grupa hadisa je koja govori o vrijednosti blizine klanjanja blizu imama i treća vrsta hadisa je koja govori o vrijednosti desne strane, desnog dijela safa. Tako da najbolje mjesto u džamiji koje može da bude kada se tiče namaz u džematu jeste da to bude odmah iza imama u prvom safu, malo sa desne strane. To sam ja i uradio. No međutim, dok su džematlije klanjali na filu u džamiji, prije samog početka farz namaza, dok je učen ikamet, imam umjesto da je uzeo onim drugim ljudima koji su došli na kraju, pa su se poredali više sa lijeve strane nego sa desne, umjesto da je onima koji su zakasnili došli kasnije u saf, rekao da se ta količina ljudi umjesto da stanu na lijevu stranu, da odu na desnu. On je rekao i naredio cijelom safu da se cijeli saf pomjeri na desno. Što sa strane propisa i želje je ispravno da namaz bude takav gdje će imam otprilike biti u sredini, da desna strana ne prevladava lijevu ili da desna strana bude puno veća od lijeve, također nije ispravno. Ono što je potrebno jeste da otprilike i lijeva i desna strana bude podjednako raspoređena. Osoba 2-3 više s lijeve i desne strane nije toliko bitno, niti je sporno, nego je problem kada jedna strana bude puno veća i tako ako bi se desilo da skoro svi ljudi budu na desnoj strani, a na lijevoj malo, veća je vrijednost doći klanjati se lijeve strane imama nego uvijek gledati desnu. Uglavnom, to što imam uradio, to je bila greška s te strane, zato što ja, recimo, i druge džematlije koje su došle prije i na vrijeme i stale odmah u pravo mjesto gdje bi dobili veću nagradu radeći po ove 3 vrste hadisa, imam je pogriješio tako što je uzeo cijeli saf, čak i one koji su zakasnili, on je pomirio njih više na desnu stranu kako bi ostvario jedan drugi propis. Taj drugi propis je ispravan, kao što sam kazao, ali način na koji on to radio je bilo pogrešno. U svakom slučaju, savjetujem svakom muslimanu kada dođe u džamiju, treba da zna da prvi saf ima svoju vrijednost, desna strana ima svoju vrijednost i stati iza imama ima također svoju vrijednost. Gledaj da to sebi ostvariš. Ali također savjetujem i imame i oni koji klanjaju nekada namjesto imama da saf bude podjednako raspoređen i da ne pomjera cijeli saf kako bi stvario taj propis, nego da oni koji su zakasnili, koji su došli recimo malo odmah na kraju ili nisu došli na početku namaskog vremena, pa su oni ti koji su stali sa desne ili lijeve strane više nego što treba, da njima kaže da se raspodijele, a ne da kaže onima koji su došli na početku i time, recimo kao što se meni danas desilo, došao sam i zauzeo sam najbolje mjesto u džamiji, no međutim zbog postupka imama ja sam to mjesto izgubio sam nagradu radeći po ove 3 vrste hadisa.